Dobar dan, ja sam doktorica Nadežda Bilić, oftalmologinja iz Poliklinike za oftalmologiju Bilić Vision u Zagrebu. Danas ću vam pomoći da shvatite kako se može pobijediti glaukom. Glaukom je očna bolest koja je vrlo opasna, može uzrokovati sljepoću ukoliko se ne liječi i ukoliko se ne otkrije na vrijeme. Kada govorimo o glaukomu, onda spominjemo dvije glavne vrste glaukoma. Jedna je glaukom otvorenog kuta od koje boluje preko 90% oboljelih, koja je opasna zbog toga jer nema znakova, nema simptoma, oko ne boli. Kada dođe do pada vidne oštrine, već je oštećeno više od 30% niti nervnog živca. Drugu grupu predstavlja glaukom zatvorenog očnog kuta, od njega boluje svega 10% ljudi. Taj glaukom zatvara očni kut i dovodi do jakih bolova, jake glavobolje, bolova u očima, čak i do povraćanja zbog jakih bolova. Što se može učiniti u preventivi? Nakon 40. godine života rutinski mjerimo svakom ko dođe na očni pregled, mjerimo očni tlak. Ako je očni tlak otkriven, onda je ključna riječ njegove regulacije kontrola, kontrola, kontrola. Nekad smo mislili, izmjerili smo očni tlak, ako je on bio iznad 20 mm žive, smatrali smo da čovjek ima glaukom, pogotovo ako smo pregledom očnog kuta utvrdili da je sužen očni kut. Ili promjenama na glavi vidnog živca utvrdili da postoje određene promjene. Danas znamo da to definitivno nije dovoljno. Potrebno je izmjeriti debljinu rožnice, koja ima prosjek ljudska rožnica debljinu oko 550 mikrona, ali mi danas znamo, ako je ona tanja, znači ispod tog broja, da je realni očni tlak viši nego ga mjerimo. Ako je ona deblja, realno očni tlak je niži nego što ga mjerimo. Znači, najprije treba napraviti još i pahimetriju uz mjerenje očnog tlaka. Ima još jedna fantastična pretraga koja otkriva promjene u strukturi vidnog živca. Zove se OCT ili očni CT kako ga pacijenti popularno zovu. Znači njega treba odmah po otkrivanju ili dijagnostici ili sumnji na glaukom napraviti. Znači snimi se vidni živac i snimi se stanje mrežnice u okolini. Ukoliko je došlo do stanjenja, to već upućuje na to da počinju promjene određene specifične za glaukom. Također, barem 2 puta godišnje treba ponoviti OCT. Mjerenje očnog tlaka je rutinsko. Svaka 2 mjeseca treba doći na kontrolu. Terapija nije za stalno. Danas je bila dobra ova. Sutra ćemo nadodati neku drugu. Kombinirat ćemo sa laserom. Znači učinit ćemo sve da se vrijednost očnog tlaka dovede između 15 i 16 mm žive. Jer danas znamo da svako povećanje, makar i za milimetar, vodi gubitku dijela vidnog polja u određenom vremenskom periodu i možda u konačnici i do gubitka vida. Oči su vaše najveće blago. One su najvažniji osjetilni organ. Stoga brigu o vašim očima s punim povjerenjem povjerite stručnjacima u Poliklinici Bilić Vision.